Pa mislim da to je jedan u nizu incidenata koji je nažalost prisutan, što pokazuje i izvještaj državne revizije, pokazuje i odluka Ustavnog suda, što su vrlo važne državne institucije koje se bave korektivnim radnjama, odnosno ispitivanjem stvarno na koji način zdravstveni sustav funkcionira. To je jedan incidentan primjer koji je strašan, međutim ovdje ćemo još dodatno sagledati sustavne, sistematične probleme koje bismo na razini svih aktera sustava trebali rješavati. Danas će nam tu biti prisutni i obiteljski liječnici, i bolnički specijalisti, doći će nam hitna medicina, doći će nam studenti koji će nam biti zapravo budućnost zdravstvenog sustava, doći će nam sindikati kao i financijski stručnjaci koji će međusobno sagledavati sustav i ponuditi najbolje rješenje za Hrvatsku. Kako možete vi? Pa evo, vezano uz vaše pitanje i incidentne situacije koje su se, nažalost, prema medijskim prezentacijama zaredale na Svetom Duhu, možemo naravno izraziti zabrinutost i nadu kako će se tome stati na kraj, prije svega unutarnjim i vanjskim stručnim nadzorom utvrditi one koji su odgovorni za ove propuste i zapravo spriječiti, što je najvažnije od svega, ponavljanje ovakvih tragičnih situacija. Ono što treba također kazati, zabrinjava što se, koliko vidimo iz medija, zadnjih mjeseci doista dosta toga nezgodnoga i nesretnoga dogodilo na Svetom Duhu, u kliničkoj bolnici Sveti Duh. Otvara se pitanje je li to pitanje medijske prezentacije i pritiska na bolnicu Sveti Duh iz nekog političkog razloga ili je doista baš na Svetom Duhu, eto tako, splet nesretnih okolnosti se dogodio. Jesu li to organizacijski propust ili posljedica nedostatka osoblja? Pa sigurno je posljedica i nedostatka osoblja, nažalost, jer vjerujem da Sveti Duh ne odudara od slike nedostatka osoblja u svim našim bolnicama i zdravstvenim ustanovama, a što se tiče organizacijskih propusta, ja to stvarno ne bih mogao komentirati, ne znam, ne poznam organizaciju bolnice Sveti Duh.